Assada, Vlada. Poštovani slušatelji i gledatelji Hrvatske radiotelevizije, želim vam dobro jutro. Ja sam Sandra Leskovar i u današnjoj emisiji A sada vlada, gost nam je ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Branko Bačić. Ministre, dobro jutro. Dobro jutro i pozdrav svim vašim slušateljima. Svakodnevno svakodnevno smo svjedoci vašeg obilaska svih gradilišta koja su pogođena potresom i obnove. Pitali smo se prije, možda Šest mjeseci. Hoćemo li morati vraćati novac koji je namijenjen iz fonda solidarnosti ili ćemo ga zaista u istinu cijelog potrošiti? Kako sada stoje postupcija? Pa, e, kao što znate, e, nakon Zagrebačkog potresa e, Europska komisija je Republici Hrvatskoj za obnovu i obnovu e, infrastrukture, obnovu, obnovu javnih zgrada za e, hitne internetne mjere osigurala 683 milijuna eura koje je trebalo potrošiti u roku od e, 18 mjeseci. E, i, a nakon Petrinskog potresa je komisija odobrila za takve iste operacije dodatnih 319 milijuna eura kojega je također trebalo potrošiti 18 mjeseci. Kako u državnom trenutku nismo za Zagrebaški potres bili na razli, dinamit, potrebnoj dinamici, kao što znate predsjednik vlade, je u dogovoru s komisijom produžio i rok za 12 mjeseci za, za ko, korištenje sredstava Zagrebačkog potresa, uh -huh. a doista je bio razlog i opravdan s obzirom da su nastale kumulativne štete i na području Zagreba koje su uvjetovane petrinskim potresom. Tako da je praktično krajnji rok i za zarebački i za utrošak sredstava iz Fonda solidarnosti za zarebački potres i za petrinski potres e, lipanj ove ovaj godine. Dakle, 30. lipnja mi moramo e, iskoristiti sredstva koja smo dobili iz Fonda solidarnosti Europske unije u ukupnom iznosu od milijardu i tri milijuna eura. S današnjim danom e, e, smo mi došli na 863 milijuna eura. Dakle, ostalo mi je još 140 milijuna eura u idućih 50 dana. E, I ono što ja mogu reći, s obzirom da u proteklih četiri mjeseca koliko sam, ne puna četiri mjeseca koliko sam na čelu ministarstva, mi smo postigli dinamiku kojom realiziramo projekte, dovršavamo projekte, konstrukcijski obnavljamo Hrvatsku, e, obnavljamo i javnu infra, prometnu i komunalnu infrastrukturu na dnevnoj razini oko 4,5 milijuna eura. Tom dinamikom koju smo uspostavili u protekla četiri mjeseca, u idućih 50 dana bi trebali e, u potpunosti iskoristiti i petrinski i zarebački potres. S time što želim još dodatno naglasiti da smo 319 milijuna eura petrinskog potresa kojega, koja sredstva trebamo uložiti na sanaciju i obnovu e, prostora e, zahvaćenog petrinskim potresom za našim danom već 316 milijuna eura, znači 99%. Dakle, 99% sredstava potresa, petrinskog potresa su utrošena, iskorištena i danas ili sutra ili presutra mi ćemo već fond solidarnosti koji je se odnosio na petrinski potres u cijelosti iskoristiti. To što znači praktično 50 dana prije roka. Nekako obnova u Sisku, Petrinji i Glini kao da ide brže nego u Zagrebu. Svjedoci smo da se grade zgrade sa stanovima, da se dodjeljuju državni stanovi i da se ljude zapravo sele iz kontenera u, u jedan čvrsti objekt pa e, koliko je još ostalo mi smo, mi smo e, izmjenom zakona o obnovi e, donijeli niz mjera e, kojima smo omogućili ubrz, ubrzano pokretanje i obnovu iz, na području zagrebačkog i petrinskog potresa i su iste mjere iste su norme isti su preduvjeti za obnovu Međutim, za područje Petrinskog potresa smo još donijeli, doduše i za dio za Zagrebački potres, ali tu je puno manje ljudi u kontejnerima, tako da svega 60 kontejnera je na području Zagrebačkog potresa. Tako da je goro tog programa mjera kojima smo htjeli stameno zbrinuti naše sugrađane koji su u kontenjerima se odnosi na područje, kao što ste vi sami rekli, Petrinskog potresa, prije svega na glinu, sisak i Petrinju. I tim programom smo stabeno zbrinjavanja, u 11 načila, 11 modela kojima ćemo zbrinuti naše sugrađane koji, nisu, koji ne mogu živjeti u svojim kućama i kao što ste sami rekli, tih 11 modela stabeljno zbrinjavanja već funkcionira. Kao, ono što bih posljedno htio naglasiti, mi smo u proces obnove u, u, uveli i dvije državne tvrtke koje nam pomažu, to je Agencija za pravni promet i posljedovanje nekretnama koja u ovom trenutku kupuje kuće koje su na tržištu, prije svega Sesečko-Moslovačke županije i u te kuće useljavamo ljude koji su u kontenerima. Mnogi ljudi e, su čak iskloni svoje kuće koje su im e, srušene. Skloni su ući u kuće koje će država im kupiti, a oni će za uzrat prepustiti svoju nekretninu Republici Hrvatskoj. Dakle, nisu skloni niti, niti ula, obnaljati svoje kuće koje su To će onda država sa, sa tim kućama poslije. A mi ćemo ih... Trajno da je... mo, ako, je, ako ih treba ukloniti, mi ćemo ih ukloniti. Jasno, jer... Ne, ne, s ovima što je APN kupio. Mi, te što je ja AP kumpuje, mi ćemo dati u, uh, ili ćemo dati u vlasništvo s građanima kojima su, čije su kuće uništene. A oni vama daju uništenu, on, Da, on, ono koju treba srušiti. Uh Jednako -huh. tu kuću treba srušiti da bite sagradili novu, pa na, to, na toj čestici neće biti više kuće, ali ćemo dati onu kuću koja je prazna. Jedna bi bila, bila prazna, ili ona koju ste obnovili, ili ona koju ste kupili. Na tome, tu, a postupak ide brže. Zatim smo uključili APN i kako bismo se radili na području sjačko moslovačke županije 36 više stamenih zgrada i to je sada u postupku, prošli tjedan smo bili na vladi, donijeli smo odluku za prvih 11 više stamenih zgrada u najviše šest u Sisku, u Glini, Topuskom, Slunji Jasenovcu. zatim smo angažirali i državnu tvrtku državne nekretnine koje obnavljaju čitav stambeni fond koji do sada nije, koji je bio devastiran, zapušten, gotovo i zaboravljen. stanova unutra? Nitko, to su bile stanovi u vlasništvu Republike Hrvatske koji su bili praktično neadekvatni, neudržavani, vlažni, neuređeni, devastirani i mi ćemo kroz ovaj, kroz obnovu obno nakon Zarebaškog potresa i Petrinskog, obnoviti negdje oko djesotinjak stanova u vlasništvu Republike Hrvatske i u te stanove zbrinjavamo naše sugrađane koji i onako ne mogu biti u svojim kućama jer im se obnavljaju bilo na području grada Zagreba što je vrlo važno uh -huh. jer je tu više stanova nego na području Sačkom mostovaške županije i u te stanove smještamo naše ljude privre, privremeno plaćamo im to znate, plaćamo im i režiju ili ako mi nemamo stanova, što je slučaj na području sisačko moslovačke županije gdje država nema puno praznih stanova, u tom slučaju smo objavili javni poziv u kojima smo pozvali naše sugrađane koji imaju višak stambenog prostora, bilo da imaju prazne kuće ili prazne stanove, da nam se jave i mi njima isplaćujemo po metru kvadratnom 9 eura i u te prazne nekretnine, stanove ili kuće useljavamo naše sugrađane, obnavljamo kuće, dobro, to Jel po. je imamo postotak koliko ljudi još treba zbrinuti? Što se tiče kontenera, mi smo u kontenerskim naseljima. U kontenerskim naseljima imamo 297 kontenera, 300 kontenera i mi ćemo do negdje do polovice srpnja svih njih isprazniti, kontener ljude smjestiti ili u njihove obnovljene kuće ili u jedan od ovih, što sam malo prije rekao, 11 modela stavljenog zbrinjavanja. A što se tiče ljudi koji su u svojim kontenerima, pored svojih kuća, uh -huh. diljem prije svega Sizaškog sada sukcesivno i sukcesivno kuće gradimo obnavljamo, bilo da je to konstrukcijska obnova, bilo da je to nekonstrukcijska obnova. I taj, taj proces traje i ja se nadam da ćemo do zime najveći dio njih, gotovo sve njih smjestiti. Što ćemo s gradom Zagrebom? Dakle, imamo u samom središtu grada dosta starih zgrada koje su jako oštećene, gdje je potrebna velika konstrukcijska obnova. Ljudi su izašli iz tih stanova, iznajmili stanove, nisu u kontejnerima, ali su podstanari. E, kalkulira se hoće li Zagreb promijeniti izgled svoj, e, hoće li nekakva biti kombinacija da bi netko drugi radio novu zgradu, a ti stanari zapravo će se negdje drugdje smjestiti. E, kakve su informacije o tome? U ovom trenutku provodimo u Zagrebu konstrukcijsku u 54 ako govorimo o donjem gradu u pravilu dakle od, od centru od centru grada e, provodimo 54 konstrukcijske obnove više stamvenih zgrada e, to su vrlo zahtjevni radovi obišao sam većinu tih gradilišta i to vam je vrlo kompleksan posao iz razloga što u tim zgradama žive stanari pa onda sa, da bi se krenulo u obnovu zgrade potrebno je stanarima naći novi adekvatan smještaj E, vi znate da za takvu obnovu mora biti suglasnost 50% svih vlasnika stanova. u njihovo ime nastupa upravitelj zgrade i dok se i napravi projekt, dok se sve to zada napravi, to je određeno vrijeme trajalo. Mi smo sada ubrzali procedure, tako da možemo brže i kvalitetnije ući u konstrukcijsku obnovu i naš je plan da ove, da ove godine desetinja zgrada na području grada Zagreba napravimo konstrukcijsku obnovu. Vrlo veliki interes je za samo obnovu u tim zgradama, gdje onda upravitelji zgrada provode postupak u cijelosti ili, ili predstavnici stanara, prema zakonu je moguće jedan i drugi, ili predstavnici stanara ili upravitelj, upravili to rade upravitelji, gdje mi na, na želoračnom u cijelosti uplaćujemo uplaćujemo cijelokupni iznos samoobnove i ja ovom prilikom pozivam sve upravitelje zgrada da krenu u proces samoobnove kako bi mogli još dodatno ubrzati, ubrzati e, konstrukcijsku obnovu više stambenih zgrada na području grada Zagreba. Da, da vam kažem da je to doista ozbiljan posao u, pregledom i analizom do sada izvršenih konstrukcijskih obnova više stamenih zgrada na području grada Zagreba. To su radovi negdje na razine oko 700 tisuća eura po svakoj zgradi. Dakle, 700 tisuća eura vam je jedna prosječna konstrukcijska obnova. To su vrlo veliki novci, ali to ne govorim zbog toga št, kako bih prikazao da, se, da su to veliki novci, nego da bi vam samo rekao koliko su to zahtjevni radovi konstrukcijske obnove postojećih više stambenih zgrada, kada za njenu konstrukcijsku obnovu praktično je potrebno izdvojiti 700 tisuća eura. To je prema sadašnjim cijenama, a znate da su i kako u posljednje vrijeme poskupili građevinski radovi i materijal, i usluge i tako dalje, tako da će se taj iznos dodatno povećavati. E ne mogu to vjerojatno raditi neke male tvrtke, to moraju biti veće tvrtke I zbog sa posebnom toga. mehanizacijom. Da. I zbog toga sada idemo u dijelu gdje ćemo mi provoditi organiziranu obnovu uh -huh. na blokovsku, blokovsku konstrukcijsku obnovu, tako da ćemo na jednom području uzeti dvije, tri, četiri, šest zgrade u jednom bloku, kad se već zatvara ulica ili se, ili se ograničava promet tom ulicom, da onda to radimo jednom, a ne četiri puta. A kad je u pitanju, a kad je u pitanju izgradnja, odnosno izgradnja zamjenskih kuća, mi ćemo, to sam rekao, na području grada Zagreba, to je prije svega i Markuševac, pa i na području Krapinsko-Zagorske županije, do kraja ove godine, do kraja ove godine, sve zgrade koje treba nove kuće sve zamjenske kuće ili dovršiti ili početi ili početi njihovu izgradnju takav je naš plan i mi ćemo taj plan u hrvatskoj gospodarskoj komori predstaviti 19. dakle za 9 dana predstaviti ćemo u hrvatskoj gospodarskoj komori hrvatskoj građevinskoj operativi hrvatskim tvrtkama naš plan obnove na području zagrebačkog potresa i na području Petrinskog potresa dakle naš plan obnove do kraja godine ono što je posebno važno i vi ste sami napomenuli državni stanovi zapušteni godinama prazni, nije niko živio u njima, nije ulaga u njih. Dakle, puno je te državne imovine koja zapravo ne donosi apsolutno nikakvu prihod državi. Novim zakonom o upravljanju državnom imovinom to bi se sve trebalo promijeniti, ako se ne varam. Pa da. Ja sam sada u drugom mandatu ministar graditeljstva prostornog uređenja, a evo u ovom mandatu sam i ministar državne imovine. Ono što sam svjedočio u protekla četiri mjeseca koliko sam na čelu resornog ministarstva da u Zagrebu u ministarstvu ili u vladi odlučujemo o raspolaganju državnom imovinom često puta o nekretinama koje vrijede možda tisuću, dvije tisuće eura, dakle o malim sitnim česticama koje su nužne u procesu realizacije nekog projekta, izgradnje nekog projekta, našim sugrađanima kojima ta čestica graniči sa njihovom česticom pa ne mogu realizirati građevinsku česticu. Dakle, to su brojne situacije u kojima je nepotrebno da se iz Zagreba, iz centra, iz centra odlučuje o nekakvim manjim česticama građevinskim ili bilo kakve druge namjene na području primjerice moje dobrovačko neretvanske županije ili bilo gdje diljem Hrvatske. Mm -hmm. Nema potrebe da načelnici općina ili naše sugrađane dolaze u Zagreb, u ministarstvo, kako bi rješavali ili pišu pisma ili kroz svoje dopise rješavaju nešto što mislimo da se može riješiti tamo gdje oni žive u županijama ili gradovima. I u tom smislu sam najavio i mi smo već sada u izradi, napravili smo nacrt iz novog zakona o upravljanju nekretninama i pokretinama u vlasništvu Republike Hrvatske. U taj zakon smo trebali ići iz razloga što kad sam postao potpredsjednik vlade i ministar graditeljstva sam odmah rekao da mi kao ministarstvo prostornog ređenja graditeljstva e, nismo dovoljno educirani da bi upravljali e, financijskom imovinom Republike Hrvatske. Mi smo, no, pri, no. smo prioritetni inženjeri, arhitekti, građevinari, geodeti. Ja? I mi držimo da je da je to taj posao core business rekao Ministarstva financija. I stoga smo e, podijelili upravljanje državnom imovinom na način da će financijskom imovinom upravljati ministarstvo financija, a nekretninama i nama e, moje resorno ministarstvo. I to je jedan od razloga zašto moramo ići u novi zakon. I to je dobro. Po meni je to, po meni je to nema smisla pa, da država ima udjela u proizvodnji cipala, na i u to, a ima, a ono što je turističkim resursima, resursima, i to sa 3, 4, 5, 6, 7, 8 posto, dakle, o ničemu ne odlučuje, a često puta zna biti košnica, barijera, i u svemu tome zajedno. A da. kad zašteka, onda se fali da uh, ovoga dokapitalizirate. Da, tako je, da. Tako i da. Je, je. I, dakle, mi smo krenuli Ovo. u izmjene zakona o upravljanju, upravljanju nekretinama i pokretinama na način da ćemo uh, prepustiti upravljanje, ne sa sa svom imovinom ne sa svom imovinom ali smo propisali limite i, i, i vrijednosti nekretnina kojima, će, kojima ćemo upravljanje i raspolaganje prepustiti županijama i njihovim i, i velikim gradovima i sjedištima županija dakle na taj način ćemo jednostavno olakšati postupanje uh -huh. i našim sugrađanima i poduzetnicima pa i jedinicama lokalne samouprave koje često puta dolaze u ministarstvo rješavaju svoje probleme sa državnom imovinom na njihovom prostoru I, ovaj, i mislim da ćemo time značajno ubrzati u ovom trenutku to vam moram reći u ministarstvu je to sam naslijedio gotovo tisuća neriješenih predmeta to je taj iznos, taj broj neriješenih predmeta. Strahovita je kožnica u gospodarskom razvoju Hrvatske. Vrlo veliki broj tih predmeta je neka investicija, manja ili veća. Svejedno nije ni važno bitno je da to profunkcionira da to prodiše, da se neki predmeti doista rješavaju odmah i naši sugrađani ubuduće kada budu trebali bilo kakav e, zbog prodaje, zbog sticanja vlasništva, zbog e, prava zakupa, zbog e, bilo kog razloga kontaktirati i rješavati svoje imovinsko pravne odnose sa državom, to će rješavati u svojoj županiji ili u svome gradu i mislimo da je, to, da je to veliki iskorak u ubrzavanju raspolaganju državnom imovinom. Ali pri tome, jasno za velike projekte, projekte državnog značaja, za projekte velike, velikog iznosa koji podrazumijevaju doista velika sredstva i dalje će pratiti ministarstvo odnosno vlada republike hrvatske a prema limitima koji će zakonom biti propisani ja ću ja se nadam idući mjesec u Stavonskom produ predstaviti našim županima i predstavnicima gradova i općina taj zakon koji će u međuvremenu već možda idući tjedan ići u, u javno savjetovanje pa da čujemo što o tome mi misli naši sugrađani, što o tome mi misli zainteresirana javnost. U svakom slučaju, lokalna zajednica i gradovi e, dobit će jedan dio sredstava od toga što prebacite njima. Da, dakle, e, oni će, njima će se povećati prihodi zbog toga. Mi sada, mi je, Kako pametno, naravno, je, raspolažu. raspolažu. Mi u ovom trenutku e, Ove godine obilježavamo 30 godina ustroja lokalne i područne samouprave u Republici Hrvatskoj. Ove godine mm -hmm. obilježavamo 30 godina ustroja županija, gradova i općina u Republici Hrvatskoj. Ja mislim da je moj doprinos i naš doprinos, doprinos vladi daljna funkcionalna i financijska decentralizacija. Važno je da osnažimo te naše jedinice, područne i lokalne samouprave i na način da im damo ovlasti, ali i sredstva. Nije samo dovoljno im dati nove poslove, nego i omogućiti da za te poslove imaju adekvatan izvor sredstava. Pak će onda u postupku raspolaganja nekretninama e, dio dio sredstava od tog raspolaganja u iznosu od dvadeset posto prepuštamo županiji i 20% posto jedinici lokalne samouprave dakle gradu ili općini na čijem se području nalazi nekretnina i mislimo da, mislim da je to dobro da, su oni, da oni upravljaju i nekretninama u vlasništvu republike hrvatske na svom području a da od tog upravljanja i od tog raspolaganja imaju i financijsku korist e, rekli ste da ćete im sredstva međutim evo u proteklih deset dana zapravo govorimo o tom kako će e, gradovi ostati bez dijela sredstava govorimo o ukidanju priroza e, tako su svi iščitali ovaj prijedlog e, e, šestog kruga porezne reforme mada evo negira se u vladi da će to biti tako da će on ipak imati prihode s druge strane kao potpredsjednika vlade evo pitam vas što vi mislite o tome pa ja sam na bio načelnik jedinice lokalne samouprave i mislim da sam dovoljno dobro upoznat sa, sa stanjem i financiranjem lokalne samouprave dakle ukoliko se određivanje stope poreza na dohodak prepusti jedinici lokalne samouprave onda nema više nikakvog razloga parim po meni da, da tvrtke poduzetnici prilikom obračuna poreza na dohodak za svoje zaposlenike rade dvije uplatnice jednu za porez na dohodak a drugu za prirez tom istom porezu ja m, u, tom, u tom slučaju ne vidim prema tome jedinica lokalne samouprave koja će određivati o visini stope svog poreza, poreza, poreza na dohodak za svoje područje pretpostavljam da će u tu stopu poreza u okviru limita koji će dati država Uračunati i onaj prihod Koji je do tada Se uprihodio Temeljem naplate Prireza na porez na dohodak Jer e, meni kao Koristnik Kao, kao e, radniku Kojemu poslodavac Obračunava porez i prirez Sasvim je svjedno ako izdam 1000 kuna, hoće ta 1000 kuna biti izdvojena s dvije uplatnice, dakle najprije na porez na dohodak, a onda i prirez na porez na dohodak, ili će to biti jedna uplatnica. Bitno je da, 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 je taj iznos jednak. Ono što mi želimo, želimo po poreznom reformom, prije svega povećati plaće našim sugrađanima i prije svega onima čija su primanja niža. A vi znate da je od 2 milijuna i poreznih obveznika u Hrvatskoj njih milijun i 700 do sada nije bilo u škarama porezan mm -hmm. dohodak. Prema tome prijedlog da se poveća osobni odbitak tim ljudima, tih milijun i 700 tisuća naših sugrađana koji i onako ne plaćaju porez na dohodak jer nisu u škarama porez na dohodak ne bi ništa značio prema tome idemo poreznom, re, poreznom reformom na način da se doista može Svijedi. povećati plaća i da to znači, da se sugrađani osjete detalje ćemo čuti sljedeći tjedan kako je najavio premijer imamo još minutu i po za kraj ako pogledamo sve ove izmjene zakona koji su u pripremi zakona o turizmu evo sada i zakona o upravljanju državnom imovinom velik dio tereta zapravo prenosi se na lokalnu samu upravu. Moraju izgraditi prostorne sprlanove, moraju vidjeti koliko infrastruktura može podnijeti, koliko se žele baviti turizmom. E, moraju, evo, i ovu imovinu koju ćete im dat zapravo na neki način iskoristiti, a često ne iskoriste i onu koju imaju svome vlasništvu. Da. Dakle, zaposlili ste ih. Možemo tako reći pa ja sam vam pobornik ovakvog ustroja lokalne samouprave I, i, i u brojnim slučajevima u vrlo velikom broju slučajeva su se te jedinice lokalne samouprave pokazale kao motor razvoja na svojim područjima ako je, je stabilna vlast ako, je, ako ona doista radi i funkcionira onda, onda moram reći da su takve jedinice lokalne samouprave i brže razvijaju i poborni sam njihovog snaženja je... kroz, kroz nove poslove ali i kroz nova, novu financijsku decentralizaciju ne treba jedinicama lokalne samouprave izdavati samo poslove treba za imati adekvatnu e, iznos sredstava kojima će moći financirati te svoje poslove u svakom slučaju rekli ste motor sad ćemo vidjeti u kojoj će biti brzini izmjena ovog zakona krasno se vidi e, zaista neke lokalne jedinice kako se razvijaju druge spavaju pa možda se i one probude ovim hvala vam lijepo što ste bili gost u današnjoj emisiji hvala vama s nama je bio ministar prostornog uređenja, graditeljstva i državne imovine Branko Bačić. A sada vlada.